Evo, svi već znamo da je Bjelovar jedan od rijetkih gradova za koje se javno, znanstveno, činjenično zna da je bogat geotermalnom energijom. Ogromne količine tople vode se nalazi ispod površine na kojoj sad upravo stojimo. Bjelovar zna se o tome već, rekao bih, i 50 i više godina, ali evo, mi smo zajedno sa našim suradnicima s Geotehničkog fakulteta odlučili nakon svih tih godina nešto konkretno i napraviti. Mi smo do sad znali da imamo nešto, ali do sad se nikad nije ništa posebno radilo na tome da se to pokuša na neki način eksploatirati, iskoristiti i primijeniti. Došli smo u fazu kada puno govorimo o pametnom gradu, kada puno govorimo o zelenoj i održivoj ekonomiji. Upravo ovdje, na ovom prostorima, na ovim livadama će niknuti takav jedan projekt. Pametan, inovativan, održiv projekt i projekt koji je stremi ka zelenoj tranziciji, onome što Europska unija upravo ovih dana posebno naglašava kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti koji će Hrvatskoj biti na raspolaganju u vidu 45 milijardi kuna. Sljedeći tjedan je i premijer najavio da će on ići u raspravu Hrvatski sabor. Preko sutra u četvrtak će on biti na hrvatskoj vladi, na sjednici vlade, i jednostavno mi smo spremni da iskoristimo sav taj potencijal koji imamo u vidu, dakle, kupališta, termalnih rivijera koje planiramo ovdje napraviti. Znam da to sad možda malo zvuči previše optimistički, možda pomalo i megalomanski, ali vjerujte mi, itekako je ostvarivo. Međutim, mi smo danas odlučili presicu napraviti po jednoj drugoj temi. Dakle, to je tema jednog novog projekta koji mi radimo u suradnji sa Geotehničkim fakultetom u Varaždinu. Meni je danas posebno zadovoljstvo da ovdje mogu pozdraviti sadašnjeg dekana Geotehničkog fakulteta, gospodina Hrvoja Mejaškog, i isto tako bivšeg dekana, gospodina Ranka Bjondića, i još bivšeg dekana, gospodina Josipa Meseca. Dakle, tri čovjeka su došla upravo ovdje dati još jednu dodatnu čvrstinu ovoj našoj priči, svemu ovom što radimo. Naravno, posebno pozdravljamo i gospodina Beroša, čija tvrtka nam je ovdje bušila ovu bušotinu, gospodina Kolbaha, gospodina Škrleca, njihove suradnike, gospodina Domitrovića koji je ovdje, ali naravno gospodina Meseca i gospodina Goluba. Gospodin Mesec kao isto tako jedan od bivših dekana Geotehničkog fakulteta, a gospodin Miro Golub, rekao bih, kao jedan vizionar ove priče zelene tranzicije, koji je, naravno, sa nekim koga ne smijemo nikako zaboraviti danas, kojim je prije dobre 3,5 godine doveo ovdje na staru farmu i rekao mi je, ja sam mu rekao da je malo lud, ali on mi je rekao dođe sa mnom pa vidi. Krenuo sam, dakle, sa našim pokojnim pročelnikom Markovinovićem, idejnim začetnikom ove cjelokupne ideje, vizionarem koji je me uvjerio i pretočio tu svoju jednu strast i zarazu za tim spoznajama o bogatstvu Bjelovara geotermalnom energijem, koja je prešla i osobno na mene, gdje smo svi, evo, mi ovdje zajedno. Vidite, to je jedna prava ekipa koja je radila sve ove zadnje 3 godine upravo na ovim saznanjima koje imamo da bismo došli do ove faze koju danas imamo. Ovdje smo uložili nekoliko milijuna kuna, ja mislim jedno 5-7 milijuna kuna ukupno, sa zemljištem, sa buševnjima, sa svim tim. Dakle, ovdje u ovu cjelokupnu priču koju smo pripremali pa dobre 3 godine, ali evo, danas imamo vodu 31 stupanj koja će se sigurno iskoristiti odlično za upravo ovaj geotermalni potencijal. Preko puta, nekih 800 metara dalje odavde, je jedna stara bušotina za koju znamo neke podatke, dakle, da se nalazi 1500 metara duboka, nekih 68 stupnjeva. I mi smo temeljem tih svih podataka pripremali, pa evo, skoro više, kažem, od 2 do 3 godine, cjelokupnu dokumentaciju da bismo u jednoj kompliciranoj proceduri, gdje se grad Bjelovar, ja vjerujem, javio kao prvi grad uopće na natječaj koji je Agencija za ugljikovodike preko Ministarstva zaštite okoliša raspisala, i grad Bjelovar je, dakle, dobio dozvolu nakon tih dugo vremena. Dobili smo dozvolu kojim nam je dozvoljeno daljnje geotermalno ispitivanje upravo tog područja. Mi sada smo u fazi da pripremamo cjelokupan projekt. Treba će nam još barem 1,5 godinu otprilike da dođemo do neke faze bušenja, odnosno da imamo ga kompletirano. To će vam reći svi ovi naši profesori, stručnjaci, prijatelji koji s nama ove sve godine i rade.
Što je konkretno razlika, i to je bitno jako za objasniti, jer vidim da po društvenim mrežama se šire razno razne, rekao bih, usudio bih se čak i gluposti, ljudima nije dovoljno razjašnjeno čemu se ovdje radi. Ova bušotina je na 500 metara dubine po zakonu u hrvatskim vodama, ona bušotina će biti bušotina po zakonu o energetici, dakle tamo je temperatura negdje oko 68 stupnjeva, ali to ćemo tek utvrditi upravo ovim ispitivanjima koja slijede. Ta voda tamo je prvenstveno namijenjena za toplinsku neku priču u vidu toplane koja će grijati danas sutra po trasi stare pruge, će dovoditi toplu vodu do Bjelovara ili će proizvoditi ovdje dovoljnu toplinu da se ovdje grade na ovom području u velikom staklenici. Mi ovdje ćemo vrlo vjerojatno uskoro dobiti na ovom dijelu Korenova nekih oko 80 hektara državne zemljišta koje će nam biti poklonjeno upravo za i gradnju staklenika i gradnju proizvodnih industrijskih hala. Dakle, tu će biti najveća zona u povijesti grada Bjelovara, a nekih 200 metara odavde ćemo imati naravno za 2 do 3 godine maksimalno ćemo imati izlaz sa buduće brze ceste. Dakle, cjelokupna priča je zatvorena, kompletirana u jedan krasan projekt. I evo, ja se nadam da će ovo biti i ova druga bušotina o kojoj ćemo danas najviše pričati, za koju smo dobili konačno dozvolu prije 10 dana od ministra Ćorića. Ja se nadam da će ta priča biti još plodonosnija od ove. Otvaraju se neki novi natječaji, otvara se grant Kraljevine Norveške, gdje planiramo u 5. mjesecu prijaviti i sredstva za dokumentaciju. Nude se 500.000 eura na tom natječaju za izradu dokumentacije i krajem godine najavljen natječaj gdje možemo dobiti 1.300.000 eura za troškove same bušotine i dovođenja bušotine u ovakvu završnu fazu kao što je ova ovdje. Dakle, ova bušotina je gotova, završena, nedostaje nam samo jedna cijev do budućih toplica kako bi ova bušotina mogla dalje isporučivati vodu u buduće toplice. Evo, to su dvije odvojene priče, dva odvojena projekta koji će sigurno značiti budućnost Bjelovara. Demantiram ujedno sve one koji kažu da mi ovdje samo radimo kupališni dio. Dakle, mi smo prije 3 godine još, dok su se oni sad sjetili u ovom predizbornom vremenu, govoriti o, rekao bih, gospodarskom eksploatiranju druge bušotine. 3 godine mi već radimo na tome da bismo dobili tu novu bušotinu koja će ići upravo u tom gospodarskom smislu, će isporučivati toplu vodu velike snage za buduće industrijske hale, za poljoprivrednu proizvodnju u vidu staklenika, za danas sutra možda velike konzumente poput bolnice, poput škola, poput dvorana sportskih. Dakle, to je neka daljnja budućnost, ali mi danas moramo imati viziju kako želimo da Bjelovar izgleda za 10 godina. Možda ja neću biti tad gradonačelnik, ali ćemo sigurno nekim budućim vođama grada Bjelovara ostaviti ovakvu jednu priču praktički u visokoj fazi gotovosti i samo ju treba kasnije dalje dovršiti. Naravno da mi to ne možemo sve sa svojim novcima i tu gledamo upravo europske fondove i evo, ja vjerujem, s obzirom da smo imali sastanak i sa ministricom turizma koja je vidjela naš projekt, koja je pohvalila projekt, koja je rekla da je projekt izuzetno dobar, a kada vide tek koliko će biti zeleno tranzicijski održiv, o tome će vam više pričati Miro, mislim da će svi biti ponosni na ono što će bilo napraviti i kakav će korak napraviti i u vidu ovog gospodarskog dijela gdje ćemo gospodarski eksploatirati vodu i u ovog vidu ovog dijela gdje ćemo biti predvodnica i lokomotiva razvoja kontinentalnog turizma ovog dijela Hrvatske. Nije baš jednostavno riskirati određeni novac i uložiti, a ne znate šta ćete dobiti. Tako da s tog aspekta što uključio naše stručnjake mi je izuzetno drago, jer Geotehnički fakultet, bez obzira što već 50 godina praktički postoji, u stvari jedno desetak zadnjih godina ima tranziciju prema inženjerstvu okoliša, odnosno prema tim zelenim poslovima, tako da i ova energetska tranzicija i sve ostalo je nešto što mi izučavamo na našem fakultetu, između ostaloga, i u tom kontekstu uključiti naše stručnjake koji onda mogu pripomoći sa konkretnim rezultatima, koji onda mogu gospodarski pridonijeti nekom gradu, evo, izrazito dobra inicijativa, s obzirom da evo nismo baš neko razvikani fakultet, iako smo dio sveučilišta u Zagrebu. Osobe, a to je gospodin Ivica Markovinović, koji nažalost više nije s nama i ova prezentacija je u biti posvećena njemu. E sada, vi ste čuli od gospodina gradonačelnika da je projekt u biti započeo prije 3 godine, ali ja ću vam dati cijelu kronologiju nastajanja Termi Bjelovar, gdje smo mi te razgovore, kolega Markovinović i mi sa fakulteta, započeli još davne 2013. godine. I mi smo projekt započeli s jednom istraživačkom studijom koja je bila prvenstveno namijenjena za kompleks bazena u centru Bjelovara.
I u toj istraživačkoj studiji, evo to je njezin naziv, mi smo na stranici 8, ja sam izvukao jedan citat gdje smo u biti istaknuli da je područje istražnog prostora Korenovo potencijalno dobro za iskorištavanje niskotemperaturne geotermalne energije. Pa smo u skladu s tim ustanovili da bi geotermijski gradijent na ovom području gdje mi stojimo, tu je sad bušotina 500 metara ispod nas, geotermijski gradijent bio negdje oko 70 stupnjeva Celzija na 1000 metara dubine. Dakle, na 500 metara bi temperatura geotermalne vode trebala biti 35 stupnjeva, što je naravno u vezi sa tektonskim poremećajima i konvektivnim prenosom topline, da ne ulazim previše u struku. I to je bio vodvilj, dakle naš početak s kojim smo mi započeli projekt. Nakon toga je grad Bjelovar, odnosno pročelnik Ivica Markovinović, zatražio od nas da napišemo ekspertno mišljenje za izradu tog koncepcijskog rješenja, a to je to integrirano višenamjensko korištenje i zaštita geotemperiranih voda velikog Korenova u korelaciji s programom LIFE i Natura 2000. To je bilo u srpnju 2017. da bi u 2018. u biti počela ona glavni dio ovog projekta, a to je bila istraživačka studija koju je grad Bjelovar naručio od Geotehničkog fakulteta za izradu projektne dokumentacije za ishođenje dozvola i istraživanje eksploatacije i uporabu geotemperirane vode na lokaciji Velikog Korenova. Nakon toga, iz svibnja 2018. smo mi unutar fakulteta i naravno uz pomoć tvrtke Geoid Beroš izradili prethodnu dokumentaciju i program radova. Tu je taj cijeli dio tehničkog dijela, jer smo mi, da bi zaštitili sredstva grada, mi smo projekt zamislili tako da prvo, jer su rudarski poslovi izrazito rizični poslovi, da idemo prvo sa izradom kanala bušotine malog promjera, da bi je kasnije proširili, ako naravno nađemo vodu, jer je moglo biti da ne nađemo. Međutim, gospodin gradonačelnik, kad smo sjedili kod njega u uredu, nam je vjerovao na riječ da ćemo mi tu vodu naći i mi smo vodu našli. Evo, to je cijeli taj tehnički dio i u tom tehničkom dijelu mi smo naravno izradili bušotinu, zacijevili, ispitali i nakon toga smo pristupili kemijskoj analizi vode. Evo, Zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar iz Zagreba je napravio tu balneološku analizu i mišljenje o mogućnosti uporabe ove termalne vode iz ove bušotine koja sad trenutno radi, BK2, i ustanovio da je to kalcij magnezijeva hidrogen karbonatna hipoterma. Kakvog je okusa ta voda, možete pitati gospodina gradonačelnika, jer je gospodin gradonačelnik je upravo i probao tu vodu i pitajte njega, ja ne znam, ja nisam. Nakon toga, kad smo to napravili i bušotina je opremljena, onda je Geoid Beroš, dakle tvrtka koja je izbušila tu bušotinu, je izdala svoje tehničko izvješće za izvedene radove, gdje su tu sve navedeni dokumenti koji su prethodili tome. Između ostalog, tu su i vodopravni uvjeti, jer je naravno Hrvatske vode su nam trebali izdati dozvolu za iskorištavanje te vode. Kad je projekt došao do te razine, onda je grad Bjelovar rekao, dobro, sad ćemo se mi uključiti, a uključit ćemo se na način da idemo u osnivanje tvrtke. I u veljači 2020. je donesena na gradskom vijeću u Bjelovaru, je donesena odluka o osnivanju trgovačkog društva Terme Bjelovar, društva s ograničenom odgovornošću za odmor, rekreaciju i turizam. Nakon tog koraka, grad Bjelovar je od nas zatražio da izradimo studiju predizvodljivosti geotermalnog ležišta. Da pojasnim šta bi to bilo. To je studija predizvodljivosti se u biti odnosi na poslovni plan. Poslovni plan takvog ležišta koji se sastoji od tehničko-tehnološkog rješenja i ekonomsko-financijske analize, jer je naravno grad tražio da vidi profitabilnost tog cijelog projekta. Naravno, neću sad ulaziti u pojedinosti, ako bude trebalo možemo i to. Nakon toga u siječnju 2021. dakle već ove godine je izrađen i idejni projekt. Počet je projekt u 2020. ali je on predan
na ocjenu gradu u siječnju 2021. gdje su ovo glavni elementi toga projekta na osnovu kojeg će se i raditi ove terme Bjelovar. Zatim je tvrtka, evo tu je i kolega, Hudec Plan, izradila elaborat zaštite okoliša za ovaj bazenski kompleks, a to je ona ocjena o potrebi procjene utjecaja zahvata na okoliš, jer je to jedan od ključnih elemenata da bi se projekt uopće mogao obaviti. Nakon što je studija elaborat zaštite okoliša je predan, ja mislim da još trenutno studija je na ocjeni i mislim da tu neće biti nikakvih problema. Nakon toga je grad raspisao natječaj, odnosno dala Europska jedinstvena dokumentacija o nabavi, ovaj akronim je engleski naziv ovog projekta, gdje se traži izrada projektno-tehničke dokumentacije sad već za gradnju bazenskog kompleksa u Velikom Korenovu i to je objavljeno u službenom listu u drugom mjesecu 2021. Obzirom da je u idejnom projektu cijela energetika je bila zamišljena na način da bi se dio energije koja je potrebna ne bi se mogla zadovoljiti samo ovom bušotinom, već bi se dio energije pokrio i plinom. Mi smo okrenuli kompletni postupak i rekli smo učinit ćemo projekt zelenim na način da ćemo koristiti kao prvo jedan hibridni sustav, fotonapansku elektranu za pogon pumpi i svega ostaloga i da ćemo koristiti dakle samu geotermalnu vodu i koristit ćemo dizalice topline zrak-zrak i voda-zrak. Praktički cijeli projekt postaje zelen, s tim da je, ako ste danas slušali vijesti, ja malo prije i gospodin gradonačelnik rekao, da Europska unija podržava one projekte koji u svojoj primarnoj energiji koriste više od 308, dakle 40% zelene energije. I na zadnje je u ožujku ove godine, kad smo ovaj projekt Terme Bjelovar je projekt koji ide dalje. Međutim, sad ima onaj drugi projekt koji što je spomenuo gospodin gradonačelnik, a to je izrada projektne dokumentacije za duboku bušotinu. Za duboku bušotinu i ovo je odluka, dakle grad je dobio odluku o izdavanju dozvola za istraživanje geotermalne vode u istražnom prostoru Korenova. Ja sam cijelo vrijeme ovo govorim, ali nisam vam možda spomenuo možda glavne značajke toga projekta. Dakle, Terme Bjelovar, bušotina ispod koje sad stojimo, na dubini od 500 metara, se proizvodi geotermalna voda, sad ne radi punim kapacitetom, od 9 litara u sekundu. To vam je negdje oko 900 kubnih metara na dan, temperature negdje 31-32 stupnja. To je, ako gledate energetski, to je negdje oko 0,75 megavata toplinske energije. Ova duboka bušotina, što će sad kolega Škrlec vam ukratko ispričati, ona je zamišljena hipotetski, jer moramo obaviti kompletna istraživanja. Ova bušotina Korenovo 1, koja spomenu, ona je u biti nama reper, ona je bušotina koja nam služi kao korelacija. Međutim, stvarnost će biti potpuno drugačija kad idemo u izradu nove bušotine. Pretpostavili smo da bi ta nova bušotina bila negdje dubine 1500 metara, da bi ona uz pomoć dubinske pumpe davala negdje od 20 do 25 litara u sekundi i da bi davala temperaturu negdje oko 70 stupnjeva Celzija, što je u usporedbi s ovom od 0,75 megavata, ona bi bila negdje snage oko 4 megavata toplinske energije. Znači, vrlo je bilo riskantno procijeniti na cirka 400 do 500 metara da imamo tih 30 stupnjeva, što je na kraju kolega Miro i objasnio kako se došlo do ove bušotine. U svim tim razgovorima i planovima je razmišljano o industrijskoj zoni Korenovo koja je predviđena na ovom dijelu, pa se razmišljalo da bi za energetika, za tu buduću industrijsku zonu koja će biti hale, staklenici, plastenici, nije još definirano, bilo dobro napraviti jednu energetsku neovisnost o energentima plina, nafte i tako dalje. I praktički prije dvije godine se počelo razmišljati o istražnom prostoru i o mogućim kapacitetima
U ovome dijelu je, koliko je rekao gradonačelnik, tu je jedna istražna bušotina Korenovo 1, duboka, bušena 60-ih godina u cilju istraživanja ugljikovodika. INA ju je onda bušila, koja nije našla naftu, ali nam je pokazala indiciju da bi mogla biti geotermalna ležišta. Tako da je, ovo je geološki stup te bušotine Korenovo 1, i ovo žuto, to su ti potencijalni pješčenjaci koji se nalaze na njoj. Sada, da bi to razmatrali na širi prostor, mi smo u velikom okruženju napravili pregled svih bušotina koja imaju ta vodna tijela. I izvojili smo jednu kartu debljina i odredili ovaj prostor 5 puta 5 km, to je ovo plavo, ne vidi se baš dobro, to je prostor od 25 km koji je u ovoj zoni predviđenoj industrijskoj. I mi smo prošle godine 1.7. smo predali prijedlog državi da raspiše natječaj, jer ovo istraživanje ide po zakonu istraživanja i eksploatacije ugljikovodika za korištenje geotermalne vode u energetske svrhe. To je jedan proces zahtjevan koji je praktički nego je isti ko za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika. Znači sva dokumentacija, sve izrade je kao kad istražujete Velmirion koji sada treba ili INA kad ide u nove istražne prostore. Sam prijedlog je napravljen na temelju ovih podataka. Državi su podastrti podaci o geotermalnom potencijalu, koja je raspisala natječaj gdje se javio grad Bjelovar i uglavnom je 1.3. je ove godine, znači hoću vam samo reći koliko je to priprema od prijedloga do izdavanje dozvole je prošlo 8-9 mjeseci. Jer je država traži mišljenje od svih državnih tijela, vode, šume, turizam, da bi se izdala takva jedna dozvola. Dozvola je izdata na 5 godina sa zahtjevnim radovima što treba u svakoj godini napraviti. U tom programu smo mi stavili da će ta bušotina biti cirka dubine 1500 metara i prema prognozama koje je Miro rekao cirka 20 do 25 litara u sekundi, 65 do 70 stupnjeva, energetska snaga toga je cirka 5 megavata. Što to u principu znači, šta znači 1000 kubika geotermalne vode? Energetski, šta to vrijedi? Recimo, jedan metar obnik ove kubne vode, ako joj temperaturu skinemo sa tih 65 na 30, sa delta T 35 do 40 stupnjeva, vam znači da kubik vode vrijedi oko 5 kubika plina, metana kojega vi kupujete. 5 kubika, a 1000 ovoga kubika dnevno, što je recimo ova bušotina daje malo manje, 1000 kubika dnevno, to vam je kao 5 do 10 kubika nafte ili 5000 do 10000 kubika plina dnevno. To je znači nekakav ekonomski brzi pokazatelj kolika je energetska vrijednost te bušotine. Uglavnom je na tom prostoru je INA svojevremeno za cilje istraživanja i eksploatacije ugljikovodika izradila pa jedno 30-40 ovih seizmičkih profila. To je jedna geofizička metoda koja nam pokazuje kako se razvijaju ležišta i stanje u samom podzemlju. I mi smo sa natječajnom dokumentacijom, otkupom natječajne dokumentacije, dobili te seizmičke profile koji sada idu u jednu reinterpretaciju detaljnu koja će nam dati rasprostiranje ležišta na ovom istražnom prostoru. Na temelju te detaljne analize ćemo u ovom istražnom prostoru odrediti lokaciju buduće bušotine koja će biti najpovoljnija i sa ležišnog stajališta, ali i sa ovog površinskog gdje su planirani budući korisnici i konzumenti. Jer to sve i radimo radi budućih konzumenata. Tako da prvi rad će sad biti analiza ovih 2D seizmike koja će biti gotova za cirka mjesec i pol do 2 mjeseca i onda ide samo lociranje bušotine, izrada dokumentacije
po zakonu o istraživanju i eksploataciji ugljikovodike za izradu bušotine. Ta dokumentacija je vrlo zahtjevna, sastoji se od 5 do 6 dokumenata, u stvari elaborata i radova, koji zahtijevaju provjeru na ministarstvima i traje cirka godinu dana. Tako da ja očekujem, ako mi krenemo sada u 4. mjesecu sa početkom izrade te dokumentacije, to prethodi javnoj nabavi, prvo maloj pa velikoj, to znate šta to znači. Tako da ja očekujem u proljeće sljedeće godine kompletnu dokumentaciju, a to znači lokacijska dozvola za izradu bušotine i provjereni rudarski projekt na temelju kojega se mogu započeti rudarski radovi izrade bušotine. Cirka je procjena za troškova za 5-godišnje istraživanje sa infrastrukturom, znači cjevovodima, i cirka 20 milijuna kuna je trošak izrade ove bušotine. Šta to znači u eksploataciji? Kad bi ona se koristila sa nekim srednjim kapacitetom 8 mjeseci godišnje, po našim izračunu je povrat sredstava 4 do 5 godina maksimalno. Ako imamo korisnike, znači moramo sve sinhronizirano raditi, i bušotine i budućni korisnik i buduće korisnike.